Naravno, zadovoljstvo mi je što tradicija i dalje nastavlja, što djeca uče kulturu i običaje i nadam se da ćemo dugo godina s ljubavlju, u zdravlju i veselju obilježavati današnji dan. Svi vjernicima naše Svete crkve, posebno nama pravoslavnim Srbima, čestitam praznik Svetoga Save, našeg prvog srpskog učitelja i prosvetitelja i prvoga srpskog arhijepiskopa. I stvarno danas i jesmo se ovdje okupili u ovoj školi da onako kako i Sveti Sava nas učio, kroz djecu, kroz prosvjetu, kroz nauku, kroz znanje širimo i svetu našu vjeru i širimo sve ono što čini nas kao jedan pravoslavni srpski narod, a to je da kroz učenje postanu ova djeca čestita, da postanu dobri ljudi, da postanu dobri hrišćani, sutra postanu dobri roditelji. I zaista da nas sve danas evo ovdje Sveti Sava blagoslovi i da nam podari zajednicu u Hristu našem Gospodu Isusu. Pa osjećam se lijepo kada vidim sve te ljude što su došli da gledaju svoju djecu, svoje unuke, bake i djede. Puno lijepo se osjećam. Pripremili ste program? Da, ja sam pobjedila po prvo mjesto na izboru za literarni rad, pa tako da moram da recitujem. Pa lijepo je što su svi ovi ljudi došli, okupili se ovdje da gledaju nas kako glumimo i recitujemo ih tako. Paste, hoću na brzinu, kad me vide da od čuda zinu. Na ulici traže primjer sebi, što ko onaj junak bio ne bi. Dalje mora da se pripoveda, jer je ružno da se junak gleda. Zamislite nevaljalca stara, u ustima smrdinu cigara. Bezobrazno glasno mrače riječi, na devojke lepe oči beči. Po ulici ceo dan se skita, da se stiču, bije se i rita. Jedan Đura za uzor da bira, već počinje da ga imitira. Ponaša se kao nevaljac, sreću i to nelazi nevac. Eno jadnog srpskog čeda gde s divljenjem nevaljalca gleda. O jadna ti majka, jadni sine, nisi našo bolje veličine. Šta to priča ovaj čudni starac? Pa zar nije najveći nevaljavac? Hodi čedo, ovdje gdje je trava, šta tu vidiš? Puno malih mrava. Slušaj dobro ono što ću reći. Mali mrav je u svemu najveći. Radi vredno od zore do noći, veliki je dakle u vrednoći. Za dangu bon vremena nema, celo leto za zimu se sprema. Njegov dom je utvrđenje jako, u mudrosti velike svako. Gle kako se mravi lepo slažu, jedan drugome u svemu pomažu. Mrav je dobar, mrav je drugar pravi, veliki je dakle u ljubavi. Nevaljalac, o Bože oprosti, veliki u zlu i gluposti. Srpsko čeda, moli Sveti Sava. Budi velik, porasti do mrava. Već, može se reći, tradicionalno dolazim u raznim svojstvima u školu Petar Petrović-Njegoš, jer sam za nju i sentimentalno vezan. U svakom slučaju na današnji dan, kada proslavljamo Svetog Savu, trebalo bi da otprilike svi imamo jednu istu misao. Svi smo mi u malome slijedimo put Svetoga Save i svi na neki način treba da budemo i prosvjetitelji svojoj djeci, graditelji svojoj porodici i mirotvorci svojim najbližima. Ako uspijemo tu malu kockicu da ugradimo u mozaik života na ovoj planeti kroz koju prolazimo, mislim da smo učinili dobro djelo i to je moja poruka za sve građane opštine Teslić u isto vrijeme. Pa moji učenici učestvuju u programu, tačnije naši učenici iz Rudnika došli su ovdje u centralnu školu i učestvuju u programu. Kakav je osjećaj djeci? Koliko se pripremali? Kako oni doživljavaju današnji praznik? Pa djeca su se pripremala negdje oko mjesec dana. Sveti Sava je školska slava koja je zaista u srcima sve djeci. Njima je drago, oni su radosni s tim da će pokazati ono što znaju i mi smo također radosni njima. Vama kao roditelju, kako ovo izgleda danas kada ova djeca organizuju ovakvu vrstu programa?
Pa sjajna prilika da vidimo u stvari koliko su nam djeca velika. Često jureći u svakodnevnim obavezama, aktivnostima, svi mi nekako pomalo i zanemarujemo našu djecu i nismo svjesni njihovog odrastanja. Na ovakvim skupovima, priredbama koje oni sami organizuju mi u stvari vidimo koliko su oni veliki i koliko smo ih ipak na neki način svi nesvjesno zanemarili. Možda poruka i roditeljima da malo izmijenimo stav o našoj djeci.